Oboljelima od cistične fibroze u Srpskoj uskoro će biti dostupna nova terapija. Ova vijest koja za mnoge od njih život znači stigla je upravo na Međunarodni dan rijetkih bolesti. U Srpskoj je registrovano oko 600 djece i mladih oboljelih od rijetkih bolesti. 21-godišnjoj Šejli Čavka od ranog djetinjstva svakodnevica je ista. Inhalacija, uzimanje lijekova, pa još inhalacija. Cistična fibroza otkrivena joj je kada je imala 5 mjeseci, a opaka bolest do sada joj je značajno oštetila pluća i druge vitalne organe. Jedini lijek koji bi značajno mogao redukovati ove terapije je Trikafta, koja je u Sjedinjenim Državama registrovana prije 2,5 godine, a od kraja prošle godine u upotrebi je i u zemljama regiona. Poboljšava mi funkcija pluća. Regeneriše organe koji su mi već oštećeni. Poboljšat će mi da dobijam bolje nakilaži, pošto sada jako mogu teško da dobijem nakilaži, a potrebna mi je. Vijest da će već od sljedećeg mjeseca imati pravo na ovaj lijek besplatno dobila je na svoj 21. rođendan. Bolji rođendanski poklon, kaže, nije mogla da zamisli. Želim da se zahvalim predsjedniku što nam je sve ovo omogućio. Želim da kažem da mi je on danas poklonio najbolji rođendanski poklon za ovu 21. godinu. Poklonio mi je novi i bolji život, bolju budućnost, svjetliju budućnost. To nama svima znači, pogotovo meni, što mogu da nakon završetka svog fakulteta planiram svoju porodicu i bolju budućnost. Osim Šejle, u Srpskoj od cistične fibroze boluju još 23 osobe. Očekuje se da će im upotrebom ovog lijeka životni vijek biti produžen za 20 do 30 godina. Zbog toga je ovo veliki dan za sve oboljele, kažu u Savezu za rijetke bolesti. Nama je prvo čudo došlo u vidu lijeka, znači da je uopšte izmišljen lijek za tu bolest, a drugo čudo je evo došlo ovih dana u vidu ovog rješenja. Finansiranje Trikafte biće putokaz i za sve ostale dostupne lijekove za rijetke bolesti. Liječenje djece oboljele od takvih bolesti do sada nije bilo sistemski uređeno, pa su ih nastojeći da dobiju potrebnu terapiju i iz Fonda solidarnosti upućivali na liječenje u inostranstvo. Jako teško bolesna djeca dobila su liječenje, ali su bolesnici putnici i da je to vrlo, vrlo kompleksno i komplikovano za njih. Za njihove porodice i iziskuje mnogo veće troškove. Sve ovo uskoro bi trebalo da bude prošlost. Svi potrebni lijekovi za rijetke bolesti trebalo bi da budu dostupni i u Srpskoj. Inicijativu za besplatno liječenje sve djece oboljele od rijetkih bolesti pokrenuo je srpski član predsjedništva Milorad Dodik. Na ovaj način će njihovo liječenje se pratiti do kraja života, dakle to neće biti ograničeno na neki period, nego naravno svo vrijeme života dok je to neophodno. Zakonska rješenja bit će upućena po hitnoj proceduri, tako da bi na snagu trebalo da stupe već do kraja narednog mjeseca. Ovdje konkretno govorimo o dopunama samog zakona o zdravstvenom osiguranju koji će omogućiti Fondu zdravstvenog osiguranja da po principu specifičnih programa finansira i nabavlja lijekove koji su prevashodno rijetki i teški za nabaviti. Procjenjuje se da će za ove namjene biti potrebno 12 miliona maraka godišnje, a ta sredstva neće biti izdvajana iz već postojećeg Fonda solidarnosti. Republika Srpska pokazuje da značajno stoji iza samog Fonda zdravstvenog osiguranja, jer kad bi se samo gledali prihodi koji se ostvaraju od uplate doprinosa koji su definisani zakonom, mi bi imali sigurno težu situaciju po pitanju finansiranja zdravstva. Tokom posjete Fondu solidarnosti, direktorica Jasminka Vučković informisala je srpskog člana predsjedništva o dosadašnjim rezultatima kada je riječ o broju izliječene djece, kao i o zdravstvenom stanju djece koja su trenutno na liječenju.